U Zagrebu je naša Nikolina Zavišić. Nikolina, je li KB Dubrava spremna za preuzimanje svih COVID pacijenata? Pa zadnje informacije koje imamo iz KB Dubrava govore da je jučer negdje u tijeku dana došlo do nestanka struje u KB Dubrava, a da se agregati nisu uključili. To je izazvalo najveći problem upravo na odjelu gdje se nalaze pacijenti s najtežim simptomima COVID-19, oni kojima su otkazala pluća i koji se nalaze na respiratoru, kojima respiratori održavaju, koje respiratori održavaju na životu. Ono što znamo da su liječnici i medicinske sestre uskočile te da su ručno ventilirali te pacijente. Ne znamo koliko je bilo u tom trenutku pacijenata na respiratoru, niti znamo koliko je liječnika i medicinskih sestara u tom trenutku bilo na odjelu. Sve te informacije od jutra tražimo od hrvatskog ministra zdravstva, od predsjednika upravnog vijeća KB Dubrava, no dobivamo samo za sada odgovore da su na važnim sastancima i da još uvijek ne mogu dati izjavu. Stanje u KB Dubrava predmet je interesa javnosti već negdje dva tjedna od kad je postalo jasno da će ona postati COVID bolnica, ali s druge strane istodobno su počele i priče o lošem stanju KB Dubrava. U javnosti je procurilo pismo jedne liječnice u KB Dubrava koja upozorava da nema dovoljno liječnika, da nema dovoljno medicinskih sestara koji bi se trebali brinuti o onim najtežim pacijentima, ali također priče o lošim međusobnim međuljudskim odnosima, o bitkama doslovno klanova u KB Dubrava, o različitim tehničkim nedostacima u toj bolnici. Ministarstvo zdravstva poslalo inspekciju koja je utvrdila samo manje propuste. Ipak smijenjeno je upravno vijeće, postavljeno novo, prijeti i smjena ravnatelju. Zadnjih nekoliko dana KB Dubrava je kao bunker. Ne govorim to samo u prenesenom značenju, već i u doslovnom značenju. Zapravo od danas u KB Dubrava ne može ući ni jedna osoba, ni jedan pacijent, osim ako nije COVID pozitivan. Svi drugi bolesnici su otpušteni iz bolnice, poslani u druge bolnice na liječenje. Znači, od danas se u KB Dubrava liječe, postaje COVID bolnica, liječe samo COVID pozitivni pacijenti. Također znamo da KB Dubrava ima negdje oko 800 ležajeva. Za vrijeme prvog vala pandemije, pored KB Dubrava izgrađeno je jedno šatorsko naselje sa 200-tinjak ležajeva. Od zadnjih prije nekoliko dana ti su se šatori počeli grijati i spremni su za prijem pacijenata. Predsjednik upravnog vijeća KB Dubrava dao je do znanja da će ležajeva biti i da će se ležajeva naći. Onog čega nema, to su liječnici i medicinske sestre. U KB Dubrava upućena je pomoć i liječnici i medicinske sestre i iz drugih bolnica. Nikolina, za sada hvala ti lijepa iz Zagreba.